veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Center. Ono što ćemo u današnjoj temi pričati, biti će broj 1 začin koji je savršen za upravo probleme sa vašom artrozom koljena. Kada govorimo o artrozskim promjenama u koljenima, to su one promjene koje ćete vi najčešće tijekom dužeg vremenskog perioda, vjerojatno čak možda i nekoliko desetljeća, pomalo manifestirati u svome koljenu. Sa vremenom će se vaše koljeno prije svega uništavati ili oštećivati ona sama bitna hrskavica, a kasnije kad hrskavica sama po sebi bude puno većemu problemu, počet će se manifestirati bolovi, otekljene u koljenu, teška pokretljivost i svi oni karakteristični simptomi ovog tipa problema. Ja mi jako puno sa artrozskim promjenama radim u svojoj ordinaciji, specijalno sa artrozama koljena i uvijek kada razmišljam o mojim pacijentima, uvijek kombiniram one najmodernije terapije što postoje u kombinaciji sa ovim zdravim oblicima liječenja. I tako izuzetno veliki broj puta zapravo mojim pacijentima preporučujem jednu savršenu biljku i savršeni začin koji čak ima možda do sad u svijetu nekih čak 12.500 znanstvenih istraživanja koji govore o njihovoj izuzetnoj zdravstvenoj blagodati. Govorim vam specijalno o kurkumi. Kada govorimo o kurkumi, dolazi iz biljke kurkuma longa koja raste u Indiji i drugim zemljama jugoistočne Azije, člani obitelji džumbira i osušeni korijen ove biljke melje se u karakterističan žuti prag što mu daje ime zlatni začin. Evo, možda ste ovo čak prvi puta i čuli ovu informaciju, ovaj zlatni začin kao takav je izuzetno zdrav. Prije svega govorimo o njezinom blagodati vezano uz nešto što se naziva kao inicijalni i zapravo glavni sastojak ove naše krasne biljke, nešto što se naziva kurkumin. Upravo ovaj sam kurkumin je izuzetno zdrav i tu je bilo izuzetno velike broja istraživanja vezanih kako on djeluje na probleme sa artrozskim promjenama u koljenu. Čak puno puta su ova istraživanja pokazala da sama kurkuma ima izuzetnu mogućnost upravo da rješava značajne probleme vezanih za artrozu koljena. Ajde, molim vas, vi svi koji do sad niste počeli konzumirati, imate mi kurkumu u raznim formama. Možete svježu, u prahu, možete dodati jelima, možete dodavati napicima. Ja sam to puno puta već na mom YouTube kanalu pričao. Ono što isto tako možete napraviti, kupiti tablete, tinkture, imate razno raznih verzija korištenja same kurkume. Za veliki broj vas naravno će biti izuzetno zdrava, jako dobro promaže kod artrozskih promjena naravno u samome koljenu. Međutim, određeni broj osoba, specijalno koji koristite velike količine tableta prilikom bilo koje konzumacije ili imate možda drugi težih kroničnih oblika bolesti, molim vas naravno prije konzumacije same kurkume, posavjetujte se sa vašim liječnicima, ali svi ostali, ukoliko imate artrozu, koljena, ovo vam je super situacija. Imam još bonus dve informacije, molim vas počnite redovito koristiti juhu od kostiju, o njoj sam već pričao na mom YouTube kanalu, možda vas pronađite i recept, izuzetno je zdrava za vaše artrozske promjene i ubacite u svoju svakodnevnu prehranu nešto što se nazivaju omega-3 masne kiseline. Savršeno su zdrave naravno za naše zglobove. Svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, ukoliko ste prvi puta na YouTube kanalu Aura Centra i želite redovito primati informacije koje se tiču zdravlja, liječenja i rehabilitacije, molim vas ovdje dole ispod video zapisa, pretplatite se na moj YouTube kanal, kliknite na ikonu zvona, svaki dan ćete biti obaviješteni o novoj temi koju samo za vas ja radim na ovome Aura Centar YouTube kanalu. I molim vas ovdje dole ispod video zapisa, obratite pozornost na novu tipku koja je prisutna na mom YouTube kanalu, a tipka se naziva Pridruži me. I ukoliko se pridružite specijalnom članstvu, a imate ga ovdje dole ispod video zapisa, samo pritisnite tipkicu i vidite što članstvo Aura Centar još značajno daje za svake mog naravno posebnog člana, jer mi u Aura Centar članstvu imat ćemo puno novih informacija vezanih u zdravlje, liječenje i rehabilitaciju. Do druge teme, ja vam želim lijep i ugodan pozdrav.
atrofske promjene na zglobovima, kao što su reumatoidni artritis, osteoartritis, artroze razno raznih vrsta tegoba, moraju se apsolutno liječiti na pravilan način. I svi vi, naravno, koji imate ovakav vrsta tegoba, dakle imate upale zglobova bilo kojeg, dakle naravno dijela vašeg tijela i vašeg organizma, morate znati da ja ovdje u ordinaciji već preko 23 godine radim sa pacijentima apsolutno iz cijelog svijeta. Desetke tisuća ljudi u svom životu sam izliječio od atrofskih promjena u samome koljenu, jer kod mene ovdje u ordinaciji postoji specijalni aura programi liječenja za artrozne promjene, koji ćete uključivati najmodernije oblike fizikalne terapije. Svi moji pacijenti dobiju specijalno za njih dakle, načine i režime pravilne prehrane, najbolje dodatke prehrani, dakle kompletnu edukaciju o zdravom načinu života i na kraju krajeva dobijete pravilne vježbenje, zapravo kvalitete pravilnih vježbi za sve vas koji imate artrozne promjene u bilo kojem zglobu vašeg organizma. Jer vi apsolutno želite liječiti vaše tegobe bez ikakvih nuspojava i svi vi, naravno, ukoliko ste potrebiti ovakvih vrsta rješavanja tegoba, a rekao sam, pacijenti iz cijelog svijeta dolaze kod mene u ordinaciju, morate znati da mi ovdje sada u ordinaciji imamo i apsolutno super smještaj i adekvatno i kvalitetno liječenje vaših tegoba. I svi koji naravno želite ovakve tegobe rješavati, kontaktirajte moj Aura centar na one naše brojeve telefona i u Hrvatskoj i inozemstvu, naručite mi se i ja ću se osobno potruditi dakle izliječiti bilo koju artrozku promjenu ili upalu zgloba, naravno vašemu tijelu i vašem organizmu.